Dobrodošli u Pozitivno. Ovo posebno izdanje emisije govori o boravku relikvija Svetog Leopolda Mandića u njegovom rodnom Herceg Novom. Kolega Božo Vodopija pokazat će nam kako je bilo 15. i 16. rujna 2017. u Crnoj Gori. Sve biografije Svetoga Leopolda Bogdana Mandića bilježe njegovu posmrtnu želju koju je povjerio svom prijatelju. Molite blaženu Gospu da mi udijeli milost, pošto izvršim svoje posljednje poslanje u Padovi, da mogu odnijeti svoje bijedne kosti među svoj narod za dobro njihovih duša. Dolaskom relikvija čudesno neraspadnutog tijela Svetog Leopolda Bogdana Mandića ovdje u njegov rodni Herceg Novi, ta je svečeva želja, makar i na simboličan način, ispunjena. Naše riječi ne mogu iskazati svu radost i ushit što možemo biti svjedocima ispunjenja jedne od posljednjih želja Svetoga Leopolda. Radujemo se kao vjernici Kotorske biskupije, kao župljani i građani Herceg Novoga, kao hodočasnici iz različitih krajeva kojima je svetost i dobrota Svetoga Leopolda nadahnuće, a njegov moćni zagovor, utjeha i pomoć na ovozemaljskom hodočašću. Da li ima univerzalnijeg čovjeka od Leopolda Mandića?
Njegovo srce je bilo toliko široko da je svakog čovjeka smatrao svojim bratom, svojom sestrom. Ma svugdje je bio doma. Ali s druge strane, nitko toliko nije, u ono vrijeme, kad još nije bilo ni domovine, ni svijesti, nitko nije toliko naglašavao pripadno svom rodu i svom kraju kao on. Herceg Novi je poznati kao grad tisuću skalina. Evo baš ovim skalinima, ovim stubama, Petar Mandić i njegova supruga Dragica, rođena Carević, nosili su svoje pretposljednje dijete, rođeno vrlo slabašno i boležljivo, u župnu crkvu Svetog Jeronima na krštenje, te mu dali ime Bogdan Ivan. Sveti Leopold rođen je u Herceg Novom 12. svibnja 1866. godine. Na blagdan Svetog Antuna, mjesec dana nakon svog rođenja, je kršten u župnoj crkvi. U Herceg Novom je proveo nekih 16 godina života. U to doba su ovdje djelovala dvije redovničke zajednice, Franjevci konventualci i Franjevci kapucini. On je očigledno bio privučen kapucinskim djelovanjem i poželio je postati Franjevac kapucin, tako da odlazi dalje na školovanje u Udine, u Bassano del Grappa, zaređen je u Veneciji u crkvi Gospe od zdravlja i zapravo nakon svog odlaska iz rodnog kraja on cijeli svoj život djeluje izvan domovine, djeluje najvećim dijelom u Padovi, gdje je, kao što je poznato, bio najumiljeniji, najposjećivaniji ispovjednik, neumorni tješitelj opterećenih ljudi, umornih ljudi, ljudi ranjenih grijehom. I druga stvar koja je veoma poznata iz te njegove ispovjedničke prakse, bez obzira i na njegovu govornu manu koja je postojala i na njegov niski rast, kažu kronike samostanske, zbog njegovog obrazovanja, njegove blagosti, njegove kulture, iako je zapravo govorio o ispovjedi veoma malo, da su na ispovjed hrlili ljudi iz svih staleža, od sveučilišnih profesora do običnih seljaka, zemljoradnika, od klerika, svećenika, redovnika, redovnica do domaćica i svih društvenih staleža. Sveti Leopold je zapravo privlačio ljude tom svojom blagošću, svojom mudrošću, ali možemo reći i svojom svetošću, koja je već iza života na neki način iz njega isijavala. Ja mislim da nitko nije toliko pridonio humanizaciji, jer obraćajući ljude, srce, tije nije ostalo u njegovoj ispovjedaonici, u prostoru te male ispovjedaonice, ni u srcu pojedinca. To je kasnije išlo u odnose bračne, obiteljske, društvene. Ja vjerujem da je nevjerojatno jedan mali čovjek promijenio svijet. Za svećeničkog života otac Leopold rodno mjesto pohodio je samo dva puta. Posljednji put prije točno 90 godina, kad je došao na sprovod bratu Nikoli i u Herceg Novom se zadržao punih mjesec dana. Tada je svete mise služio u župnoj crkvi Svetog Jeronima, ali uvijek na oltaru Gospe ozdravlja koji je okrenut prema istoku. Također i u ovoj ispovjedaonici nastojao je da niti jedna duša ne propadne. On je imao čežnju vratiti se u rodni kraj. Održavao je prepisku sa brojnim ljudima. Prvo sa svojim, možemo reći, duhovnim sinovima i kćerima, sa svojim pokornicima i ljudima koji su tražili od njega savjete. Ali postoje pisma koje je upućivao ovdje u Herceg Novi, gdje se dopisivao i sa ocem još jednog velikog svećenika iz ovih krajeva, Jeronima Kornera, uglednog hrvatskog pjesnika. Želio je vratiti se, ali nije
mogao ili možda mu nije bilo dopušteno. Želio je raditi na pomirenju crkava i želio je tu svoju misiju ovdje ostvariti, jer je ovdje upoznao tu bolnu podijeljenost istočne i zapadne katoličke i pravoslavne crkve već od malena. To mu nije bilo dopušteno, kažu, zbog njegova zdravlja koje je bilo vrlo krhko i osjetljivo, često je pobolijevao. To što se nije ostvarilo njegova želja da se vrati ovdje, zapravo je odlika njegove velike poslušnosti i velike poniznosti. On je jednostavno govorio da je njegovo srce on kraj mora, kako bi danas čujemo, svi citiraju taj jako lijepi citat, ali je bio svjestan i svog poslanja ovdje, zapravo tamo u Padovi, gdje je najviše i radio. Credo che il messaggio principale di padre Leopoldo. Glavna poruka svetog Leopolda nama ovdje je da i mi budemo strpljivi i ustrajni graditelji jedinstva Kristove crkve. U tu ekumensku ljubav on je uložio sam svoj život. Njegova prisutnost i u Hrvatskoj i ovdje u Herceg-Novom svjedočanstvo je jedne veze ljubavi koja nikada nije prekinuta tijekom čitava njegova života i koja se nastavlja dalje i zauvijek u Bogu. Kada je Papa Franjo proglasio godinu Božjeg milosrđa i proglasio dvojicu kapucina, svetog Pija iz Pietrelcine i našeg svetog Leopolda, to je nama u isto vrijeme i veliki ponos nama kapucinima, ali u isto vrijeme i obaveza da nastavimo živjeti one ideale, one sadržaje koje su oni živjeli. Ovo je svetište svetog Leopolda u Herceg-Novom. Crku su izgradili fratri kapucini koji su u ovaj grad došli još 1688. I otac Leopold kao dječak tu je često ministrirao, prvi put se susreo i zavolio red kojemu će kasnije i sam pripadati. Njihova samostanska crkva najprije bila posvećena uznesenju blažnje djevice Marije, zatim svetom Franji, a od 1976. godine nosi naslov svetog Leopolda. Na ovoj oltarnoj slici vidimo zapravo sve ključne, odnosno značajne momente iz Leopoldova života. To je njegova sobica i spovjedaonica u Padovi, njegov rodni grad Herceg-Novi koji je prikazan u ove dvije crkve, njegova pobožnost prema blaženoj djevici Mariji i njegova čežnja koja je prikazana ovim rešetkama i sobice, zapravo da se vrati u rodni kraj gdje bi radio na duhovnom ekumenizmu za koji je zapravo cijelog života izgarao i prikazivao brojne žrtve i molitve. Osim dakle crkve svetog Jeronima koja je župna, njegova svetišta, evo rekli smo da imamo i crkvu svetog Antuna, tamo gdje se sve ovo odvijalo i događalo u Boki, dakle parku, imamo i svetu Anu, to je naše groblje u kojem počivaju evo posmrtni ostaci njegovih roditelja. Što se tiče vjernika, mi imamo oko 1300 dakle, ljudi. Ja vam mogu reći da sam Bogu na tom daru zahvalan, jer me prilikom pohoda obitelji me blagoslova kuća primilo 30 pravoslavnih obitelji koji jednostavno evo, žele da Boži blagoslov dođe i među njih. Ima manje više preko 40-45% mješovitih brakova. Nekako se često zna provući u govorima o svetom Leopoldu, čak i u nekim zapravo životopisima koji moram reći nekada malo i površno se čitaju, da je sveti Leopold bio ispovjednik zato što nije mogao raditi ništa drugo jer je bio i krđavog rasta i imao je govornu manu. Međutim, mi znamo da je sveti Leopold bio i učitelj studenata, profesor studenata, predavao je patrologiju, bio je predstojnik u samostanu u Zadru. I zapravo svaki put kada su ga htjeli premjestiti iz Padove i taj put kada su ga htjeli premjestiti u Hrvatsku, sami Padovanci su se toliko uznemirili i pisali su pisma i tražili su svog oca Leopolda nazad u Padovu kako bi nastavio djelovati među njima.
Kronike bilježe kako je sveti Leopold Bogdan Mandić samo dan prije smrti po najvećoj ljetnoj sparini u svojoj bolesničkoj sobici u Padovi ispovjedao bez predaha, iako je bio izmučen nesnosnim bolovima raznih bolesti, osobito raka jednjaka, i da je toga dana među pokorničkim mnoštom ispovjedio i 50-ak svećenika. Kada je umro, narod ga je jednostavno proglasio svecem sam od sebe. To je bila nekakva spontana kanonizacija. Ljudi su po Padovi hrlili, govorili umro je svetac. Čak se ni sprovod nije mogao održati u Kapucinskoj crkvi, nego sprovodni obredi, jer je bila premalena kako bi primila to mnoštvo. A i nakon njegove smrti, što je odlika svakog sveca, zapravo on ostaje živ. Njemu se i dalje molimo, njemu se utječemo, njega posjećuju toliki hodočasnici i on i dalje živošću svoje svetosti potiče i nadahnjuje, ohrabruje i tješi i uslišava nas i zagovara. A onda evo i kad je bila kanonizacija 1983. u Rimu, papa Ivan Pavao II. Se začudio koliko svijeta je bilo. Nikad za kanonizaciju nekoga nije bilo toliko svijeta. Evo, mi smo ponosni i dobro je danas da je ovdje ovaj svetac među nama, jer nekako ćemo i mi postati povezani, više ne samo mi katolici, nego kršćani. Ako se iko zauzimao za jedinstvo kršćana prije drugog Vatikanskog koncila, to je bio naš Bogdan Leopold Mandić. Hvala Bogu, iz čitavoga svoga bića se zahvaljujem što sam dočekao ovaj dan. Nisam mogao a da ne prigibam svoja koljena pred ovim relikvijama. Iako je ovdje malo vjernika, katolika, došao je velik broj ljudi, a posebice me zadivio velik broj pravoslavaca koji su tiho se došli dostojanstveno pomoliti i pokloniti svetom Leopoldu, moleći za one iste ciljeve za koje je molio sveti Leopold, a to je jedinstvo dviju crkvi, istočne pravoslavne i katoličke. Sveti Leopold sav svoj život utrošio za taj cilj. Evo i nama svima ostavlja poruku da imamo jednu vjeru i da trebamo živjeti jedni s drugima dijeleći sve ono dobro, a mnogo je toga dobra koje imamo u odnosu na ono malo koje nas dijeli. Drago mi je da sam vidio neke ljude koji nisu uopšte katolici, koji su došli da se poklone svetom Leopoldu, i to me raduje. To je riječima teško opisati, taj dojam je nešto posebno, veličanstveno, mnogo snažno. Dolazim iz Poljička Republike, gdje je svetište svetog Leopolda, odakle zapravo potiču preci svetoga Leopolda. Dojmovi su sjajni, ja sam presretna što sam danas ovdje u Herceg Novom. Ovo je veliki događaj za nas Bokelje, katolike, Hrvate u Boki, i ovaj sam dolazak našega sveca je veliki, veliki danas događaj i srca su nam puna. Mislim da je ovo poseban dan i da se svi tako osjećamo.
kao sestra koja je pripada zajednice Stara Milosrdnica, sretna sam i prezadovoljna da sam mogla sudjelovati u ovom velikom, velikom slavlju za Svetog Leopolda. I sad, od kada je on bio, svaki put kad uđem u crkvu, ja rekla, nisam dostojna, jesam li dostojna da ja idem ovim stopama, stopa moje stupaju kod je svetac ležao. I ta pomisao, to se ne da izraziti. I mjesne vlasti u Herceg-Novom, gdje su sada katolici izrazita manjina, zdušno su pomogli organizaciju dolaska svečeva tijela. Ovaj današnji dan zaista je veliki dan za Herceg-Novi. Herceg-Novi je zaista spremno dočekao kao grad Svetog Leopolda. Mi smo tokom jučerašnjeg dana također ovdje u blizini ovog parka i park koji je u blizini crkve Svetog Antuna proglasili zapravo dodijelili mu ime Parkom Svetog Leopolda, tako da je i grad Herceg-Novi povodom dolaska relikvije Svetog Leopolda Mandića odužio se na neki način. A organizacijski odbor vodio je nakon Svetog Leopolda i Don Jeronima Kornera, poznatog hrvatskog pjesnika, tek treći svećenik rođen u Herceg-Novom u posljednjih 150 godina. Imati ispred sebe Svetog Leopolda i Jeronima Kornera, to mene čini doista i zahvalnim i nekako imam svakako osjećaj nekakve nedostojnosti da bih odgovorio izazovu, ako možemo reći, tih duhovnih veličina koje su ispred mene, ali svakako me potiče koliko je moguće i koliko sam sebi želim zapravo to posvijestiti u svakom trenutku, ne baš uvijek, da trebam i ja rasti, trebam i ja nasljedovati takve svećenike Božje koji su doista svojim životom i svojim djelom težili najprije ugoditi Bogu i služiti braći ljudima. Sada smo svjesni da se naš voljeni svetac vraća svome svetištu. Vraća u Padovu, kako bi, kao što je to i za života činio, bio na korist i spasenje brojnim dušama vjernika i hodočasnika iz čitavoga svijeta. Ovaj naš gorostas ljubavi nam govori da trebamo proći zemljom poput sjene koja ne ostavlja za sobom traga. Kada bismo ga samo u tome znali nasljedovati, kada bismo znali više vjerovati Bogu nego nama, kada bismo poput Leopolda najprije tražili Božje kraljevstvo, koliko bi naš život bio blagoslovljeniji, duhovno bogatiji i koliko bi naš život bio sretniji u srcima svih nas koji smo se našli pred sarkofagom sa tijelom Svetoga Leopolda, urezali su se tragovi njegove svetosti. Po ispovjedu koji smo pristupili i svetoj pričesti, po molitvama i zahvalama, toliko je milosnih tragova ušlo u naša srca. Želim, drage sestre i braćo, da nam to duhovno blago ostane u nama. Ali ne samo da ostane u neizbrisivom sjećanju, nego da nam to pomogne da naučimo otkrivati lice milosrdnoga Oca, da težimo živjeti zauzimajući se za zajedništvo i jedinstvo u našim domovima, u našim crkvama, u ovom gradu Herceg-Novome i svim gradovima svijeta. Hvala ti, Sveti Oče Leopolde. Thank you.
Poštovani gledatelji, ovo je bilo posebno izdanje emisije Pozitivno o boravku tijela Svetog Leopolda Mandića u njegovom rodnom Herceg Novom. A nas potražite na društvenim mrežama i multimedijskoj platformi HRTi. Pišite nam i šaljite mailove na adresu pozitivno@hrt.hr. Hvala vam na pozornosti i doviđenja.